zgrade muzeja i oko muzeja, to je bio rat. Dok smo mi operirali tamo, dok smo tražili Hagadu, kroz zgradu Zemaljskog muzeja, kroz vrt, oko, iza, borbe su bile. Koja vojska, mi to nikad nismo zapamtili, samo znamo da je jedna branila grad, druga je napadala, znamo ko su to. I nismo znali gdje je Hagada. Jer je ona inače u mirnodopsko doba, ona se uvijek sklanjala na najtajnije mjesto, jer, da napomenem, riječ je o spomeniku kulture koji je procijenjen zvanično sudski najveća vrijednost procijenjena na $1.250 milijuna. I zato se ona u mirnodopskom vremenima uvijek skrivala i stalno se mijenjala pozicija i ključevi i tako dalje i nismo je mogli naći. Tražili smo je na koncu u podrumu tamo, našli smo je iza jednih provaljenih vrata. U to vrijeme susjedna prostorija podrumska bila je voda skoro već do koljena. Šta se desilo? U geleri brojne i eksplozije su probušile, probile su one velike cijevi podrumske od grijanja i voda je tekla. I u jednoj prostoriji je već bilo skoro do koljena. U toj prostoriji gdje smo našli Hagadu i u jednom mračnom jednom prostoru tamo, do nje još nije bila doprla, vrata glavna sporedna od zgrade Zemaljskog muzeja gdje je direkcija, ona vrata koja se uopće ne upotrebljavaju, to su pomoćni izlaz, tamo šikar onaj potok, dakle prema Miljacki, to je bila sprovaljena. I u tim akcijama neke vojske koje su dolaze prolaze, one su probile ta vrata i jedna od tih vrata su poklopile tu malu kasicu koja se nalazila Hagada i ona je sačuvana. Jer da su ovi našli, da su vidjeli da je kasa, normalno pomislili da je unutra neka cijeno zlato ili nešto, on bi je probili, a kako je ne bi mogli otvoriti, on bi je eksplozao i uništili bi i kasu i u njoj što je, a to je bila Hagada. Međutim, tu kasu nije bilo moguće otvoriti. Mi smo poveli sa sobom, naime MUP je, ovi službenici MUP-a su poveli jednoga bravara, sam ja rekao, otprilike treba će bravar. Vjerujte, on se negdje od 10 sati ujutro do poslije podne do 3, pola 4 mučio da otvori, nije uspio otvoriti. A riječ je o kasi otprilike negdje ovako oko 80 cm, jer je riječ o austro-ugrskoj kasi koju nije mogao ničim otvoriti. Apsolutno. I na koncu ja sam dao prijedlog, dajte, mehanički ćemo otvoriti. Donijeli smo krampe, one što se izbija i na koncu smo je jedva otvorili. Sad smo strepili da će biti unutra Hagada. Kad smo nju otvorili, unutra je još bila druga kasa. Jer je riječ o austro-ugrskoj kasi, čelik, neprobojno. I na koncu smo našli kuticu koja je zakućana. Onda smo nju iznijeli gore na prvi kat, potrbušili smo je, pucali kroz prozore i nju smo otvorili i unutra je najzad bila Hagada.